pozdrav svima i dobro mi došli. Ermedin Demirović nastavlja postizati golove što ga čini atraktivnim i za druge klubove. Ove sezone u dresu FC Augsburga već je postigao 15 golova. Za direktora Mihaela Štrela, međutim, ne postoji finansijska granica ako bi Demirović želio napustiti klub. Ako igrač može napraviti značajan korak naprijed, bilo ekonomski ili sportski, sjećemo za sto i razgovarati o tome. Ali još nisam čuo ni od jednog igrača da stvarno želi napustiti Augsburg. Štrela ističe da je Demirović više puta naglasio da se ugodno osjeća u Augsburgu, ali da u klubu već razmišljaju o njegovom eventualnom odlasku. Ako dođe do toga, nije primjereno da se klub poput Augsburga poziva na predstojeći ugovor. Tada bismo imali razmjenu mišljenja i vidjeli možemo li pronaći rješenje. Ako to uspije, onda možemo biti ponosni da smo razvili takvog igrača. Ipak, borit ćemo se za svakog od Ermedina i svakog od naših igrača. Međutim, moramo znati da postoje ograničenja za klub kao što je Augsburg. Prema Štrelu, FC Augsburg će ponovo završiti sezonu sa deficitom jer je klub ulagao u sport i profesionalne strukture. Direktor je uvjeren da će se to isplatiti, a FC Augsburg je već završio sezonu 2022-2023 sa manjkom od gotovo 9 miliona eura, što je rezultiralo rekordnim gubitkom u njegovom vremenu u Bundesligi. Međutim, vlastiti kapital kluba na kraju prošle poslovne godine iznosio je gotovo 50 miliona eura, a stadion pripada klubu i otplaćen je. Ali vratimo se Demiroviću, koji je svoj 15. pogodak u ovoj sezoni postigao u susretu protiv Hoffenheima, koji je ipak na kraju slavio pobjedu od 3:1. Drugi pogodak za Hoffenheim postigao je tko drugi nego Andrej Kramarić, u kojem je ovo 9. gol u ovoj sezoni. U svojoj dosadašnjoj Bundesliga karijeri Andrej Kramarić je odigrao 248 utakmica. Od toga je pobjedio u 96 utakmica, a sve utakmice u svojoj Bundesliga karijeri odigrao je za TSG 1899 Hoffenheim. Sa ukupno 109 golova u svojoj dosadašnjoj Bundesliga karijeri, trenutno se nalazi na trećem mjestu među trenutnim igračima Bundeslige. Miloš Veljković se prvi upisao na listu strijelaca u susretu svog Werdera i Frankfurta, koji na kraju završe nerješeno 1:1. U tekućoj sezoni Miloš Veljković je postigao 2 gola, čemu se tako i nalazi na 5. mjestu unutar svog kluba. Utakmicu protiv Frankfurta je odigrao do kraja, tokom cijele utakmice imao je 50 posjeda lopte, također je u posljednjoj utakmici izveo 12 duela, od toga igrač sa brojem 13 dobio 5 duela, također je uspješno prošao 23 puta. U trajanju svog nastupa na terenu Miloš Veljković je pretrčao 10,7 kilometara. Zanimljiva statistika. Tokom utakmice izveo je ukupno i 10 sprintova. A Benjamin Šeško je u Freiburgu slavio sa svojim Leipzigom. Postigao je 4. gol u tom susretu za svoj tim, a utakmica je završena 4:1 za Leipzig. U tekućoj sezoni postigao je 8 golova za svoj tim, čime se nalazi na 2. mjestu na listi strijelaca u svom klubu. Sa dosadašnjih 34 šuta ka golu, igrač sa brojem 30 se nalazi na 3. mjestu na timskoj listi najviše šuteva u pravcu protivničkog gola. Tokom svoje karijere u Bundesligi Benjamin Šeško je odigrao 25 utakmica, od toga je pobjedio u 15 susreta. Sve utakmice u svojoj bundesligaškoj karijeri odigrao je za RB Leipzig. Na kraju emisije smo kratko u Parizu koji se suočava sa olimpijskom krizom smještaja. Studenti su izašli na proteste jer će zbog olimpijskih igara možda izgubiti stanove. Sud je podržao odluku da se neki studentski stanovi daju osoblju. Studenti su zabrinuti zbog nejasne komunikacije i visokih cijena. Niko se u maju ne želi iseliti. To je mjesec ispita, polugodišnjih ispita i učenja. To je vrlo stresno vrijeme. Najviši sud u Francuskoj podržao je kontroverznu odluku koja dozvoljava da se neki studentski stanovi daju osoblju koji radi na olimpijadi. Organizacija koja pruža studentski smještaj u Parizu rekla je da će privremeno premjestiti pogođene studente. Studenti kažu da je komunikacija bila teška.
Odgovori su bili neujednačeni i nejasni. Jednostavno rečeno, bilo je izuzetno zbunjujuće. Još uvijek nemamo jasnoću o tome gdje će studenti biti premješteni. Tokom olimpijade, osim ponuđenih premještaja, nemoguće imati plan B. Sebi ne možemo priuštiti privatne stanove ni u normalnim vremenima, biće nemoguće priuštiti ih tokom olimpijade sa enormnim cijenama. Studentski sindikat želi više pojašnjenja. Naš glavni cilj je osigurati da nijedan od pogođenih studenata ne bude u nepovoljnom položaju ili kažnjen ovim premještajima, ali trenutno naša pitanja ostaju bez odgovora. Ako vi imate pitanja, slobodno se javite, potrudit ćemo se da dobijete valjan odgovor. Toliko u ovom izdanju emisije Naši u Bundesligi, ponovo smo zajedno za 7 dana. Ja vam preporučujem da ostanite uz sadržaj Deutsche Welle na našim stranicama na internetu, ali i na društvenim mrežama na Facebooku, platformi X, Instagramu i naravno ne zaboravite naš YouTube kanal DW Focus. Hvala na pažnji i doviđenja.